Pozdrav dragi gledatelji, gledate eSport Report, emisiju posvećenu kompetitivnom gamingu na GameHub televiziji. Ostanite sa nama sljedećih nekoliko minuta i pogledajte tko je bio najbolji na serverima ovog vikenda. Ovog vikenda su održane kvalifikacije za ISF svjetsko prvenstvo u Rumunjskoj na GameHub televiziji. U suradnji sa udrugom PES Expert po drugi puta šaljemo našeg najboljeg predstavnika na svjetsko prvenstvo u e-futbolu. Tomislav Vojković je prošle godine predstavljao hrvatske boje na Baliju, dok će ove godine to biti Borna Antić-Vesel. Borna je pokazao odličan fokus i strpljenje u svojim mečevima. Pobjedama od 2-1 i 2-0 u utakmicama došao je do velikog finala u kojem ga je čekao Josip Opačak. Također odličan igrač koji je čak pobijedio i neke od favorita ovog turnira. U finalu su oba igrača pokazala vrhunsku klasu te su mečevi bili napeti do samoga kraja. Odmah u prvoj utakmici smo gledali produžetke. Nakon regularnog vremena, rezultat je bio 1-1, ali je Josip vrlo brzo uspio povesti 2-1 i zadržati rezultat do samoga kraja. U drugoj utakmici velikog finala, Borna je vodio 3-0 do 87. minute kada je Josip počasno zabio za 3-1, te nakon sučevog zvižduka smo otišli u treću i zadnju utakmicu velikog finala. Zadnja utakmica je bila sve što su gledatelji htjeli vidjeti u odlučujućem meču. Borna je dva puta poveo dok se Josip vraćao i svim snagama pokušavao stići rezultat. U zadnjim minutama je Borna vodio 3-2 i Josip je imao puno prilika koje nije uspio realizirati. Igra nije bila na njegovoj strani, ali je zato Borna zasluženo osvojio prvenstvo Hrvatske i put u Rumunjsku na ISF svjetsko prvenstvo. Ovim putem želimo čestitati svim igračima na pokazanom znanju i vještinama, poželiti sreću Borni, te se zahvaliti PES Expertu i Hrvatskom eSport Savezu na suradnji. GG! Nismo gotovi po pitanju ISF svjetskog prvenstva u Rumunjskoj. Nakon što smo dobili hrvatskog predstavnika za e-futbol, vrijeme je da vidimo tko je najbolja petorka u Counter-Strike Global Offensive. Ovog nadolazećeg vikenda, točnije u nedjelju 12.3. će se igrati kvalifikacije u organizaciji eSport Adria. Prijaviti se možete preko Faceit platforme, te ćemo vam ostaviti link u opisu profila. Za vas, dragi gledatelji koji nas gledate preko televizijskog kanala, slobodno odite na naš YouTube kanal i kliknite link ispod ovog videa. Nagradni fond za cijeli događaj u Rumunjskoj je $500,000, a Counter-Strike-u pripada veliki dio, čak $100,000. Check-in vam počinje u 12.55, dok sami kvalifikacijski turnir počinje u 14 sati. Sretno svima i neka najbolji pobjedi i predstavi nas u najboljem svjetlu na nadolazećem ISF svjetskom prvenstvu u Rumunjskoj. ESL Pro Liga sezona 17 u Counter-Strike-u je u punom zamahu. Nakon završetka grupe A, gdje smo vidjeli kvalifikaciju Cloud9-a, Outsidersa, G2 eSportsa i Fnatica, ovog vikenda su odigrani završni mečevi grupe B. Nakon par jednostranih imali smo priliku vidjeti vrlo napete mečeve, prvenstveno Heroika i Biga. Heroik je na kraju završio kao pobjednik skupine gdje su u finalu svladali Mouse 2:0. Osim Mouse-a i Heroika, još su se kvalificirali Furia eSports s pobjedama preko Movistar Ridersa i Biga, dok su baš Movistar i Big odigrali zadnji meč za zadnje slobodno mjesto. Movistar Ridersi su uspjeli izbaciti Big pobjedom od 2-1 i tako osigurali zadnji spot. Ovaj tjedan nas očekuju mečevi grupe C u kojem se nalaze FaZe Clan, Rooster, Pain Gaming, Ninjas in Pyjamas, OG, Zero Zero Nation, Greyhound i Team Vitality. Sezona 17 ESL Pro Lige se održava više od mjesec dana na Malti i igra se samo offline. Fond nagrada je $850,000, te će pobjednik osim direktne kvalifikacije na Blast svjetsko finale i IEM u Kelnu ove godine osvojiti i $200,000. Fnatic je osvojio veliki Valorantov VCT turnir u Brazilu, ali igrači su bili vrlo blizu poraza. Na ovo su čekali još od kada su završili kao drugoplasirani protiv Sentinelsa na Mastersu u Reykjaviku 2021. godine. Gotovo dvije godine kasnije, Fnatic je konačno postao prvak nakon što je pobijedio aktualne međunarodne prvake Loud na njihovom domaćem terenu u Brazilu. Fnatic je pobijedio Loud 3-2 u velikom finalu Lock-ina pred tisućama brazilskih navijača koji su bodrili Loud i preko 1,4 milijuna gledatelja na internetu. Nakon povećanja od 2-0 u seriji, pobjeda Fnatica činila se gotovo sigurnom. Međutim, Loud se vratio i izjednačio 2-2 i poveo čak 11-3 na zadnjoj mapi. Dok je domaća publika urlala, Loudu su trebale samo dvije runde da postane prva back-to-back champion ekipa u kompetitivnom Valorantu. Na konferenciji nakon utakmice Jake Boster Howlett govorio je o tome kako je izgledalo da će prvenstvo još jednom pobjeći njemu i Fnatic. Samo se sjećam da sam mislio da je bolesno. U to vrijeme smo gubili 11-2, ali mislio sam ovo je nekako nestvarno. Čak i ako izgubimo, i dalje sam vrlo sretan i stvarno zahvalan što sam u ovoj situaciji, rekao je. Sada kada je lock-in završen, Fnatic će se vratiti u svoju regiju u Europi kako bi započeo sezonu VCT EMEA Lige u Berlinu.
Ovom pobjedom, Fnatic je EMEA ligi dao dodatno mjesto na sljedećem međunarodnom VCT turniru Masters u Tokiju, koji će se održati u 6. mjesecu. 4 EMEA momčadi će se kvalificirati za ovaj turnir uz 3 iz Amerike, 3 iz Pacifičke lige i 2 iz Kine. Hvala vam što ste gledali još jedan eSport Report. Nemojte zaboraviti nas zapratiti na svim društvenim mrežama te nastavite uživati u programu GameHub televizije. Vidimo se idući ponedjeljak sa novim vijestima sa eSport scene. Lijepi pozdrav!